Draga moja braćo i sestre, evo koristim ovu tehniku da bi progovorio par riječi sa svima vama. I na jedan način ovaj virus, koronavirus nas je prisilio da bismo ostali u našim kućama. A ja koristim ovu priliku da bi rekao svima vama da naše kuće, naše obitelji budu upravo crkva u malom. Znajte, ovih dana, u ove svete dane, već sutra počinje trodnevlje Velikoga tjedna, pozabaviti se malo sa samim sobom, sa vašim obiteljima, pa pokušati uzeti u ruke Novi Zavjet, pa tu Božju riječ nastojati približiti sebi i vašima, a na jedan način i onima i onoj djeci koja su s vama, ako su maleni, da bi im se moglo govoriti i približiti ono zapravo što se događa ovih velikih dana. Na Veliki četvrtak, jedan poseban dan, gdje je Krist pokazao svoju ljubav i svoju dobrotu prema nama, gdje je na posljednjoj večeri ostavio sebe za nas, da bi nam bio popudbinom na putu prema vječnosti, pod prilikama kruha i vina. Ne samo da je ostavio sebe, već je to u tom danu učinio još jedan veliki čin, a to je da je ustanovio svećenički red, da je već one koji su bili oko njega na posljednjoj večeri ostavio kao one koji će pričest, koji će kruh i vino posvećivati i nositi ga onima koji su potrebni. Sjetimo se toga i znajmo da je to jedan veliki čin na kojemu moramo neprestano zahvaljivati. Veliki petak je dan Božje ljubavi na poseban način prema nama. Trenutak kad je Krist pokazao svoju neizmjernu ljubav prema Otcu i prema nama. Jer upravo po njegovom križu mi smo izmireni s Bogom, po njegovu križu mi smo postali baštinici neba. Zato znajmo razmatrati, znajmo moliti, znajmo meditirati upravo čitajući sve ono. Možemo izabrati bilo koje evanđelje, možda je najbolje Ivanovo evanđelje, koje nam je blizu, koje ćemo moći dobro razumjeti da bismo mogli ulaziti u tu tajnu Božje ljubavi prema nama. Da bismo na jedan način preko Velikoga petka došli do Velike subote i Kristovog uskrsnuća, jer preobraženje koje je bilo na brdu Taboru samo je bila jedna slika ili jedan govor o onome što se dogodilo u Jeruzalemu, što se dogodilo na Golgoti, da bi smo bili dionici poslije i Kristovo uskrsnuća, da bismo svi mi po njegovu uskrsnuću znali da je on prvi od uskrslih, ali da mi također u milosti Božjoj možemo biti dionici vječnosti. Svima vama sa ovih par misli, par riječi želim sretan Uskrs i da zaista Krist ostane uvijek bogatstvo naših obitelji, naših duša, da znamo to bogatstvo prenositi na one mlađe koji nam dolaze iza nas. Neka vam je svima sretan Uskrs.